Alija Hafizović-Haf je također uspio da ima svoj mir, da ne bude javna ličnost ili da bude tačno koliko on to hoće. A veliki je čovjek, nevjerovatan. To njegovo bjekstvo sa scene je fascinantno. Malo kome je dato toliko talenata. Pjevač, prvi pjevač Indeksa, pokaže da to zna i više ne zapjeva. Pjesnik, da je napisao samo himnu Sarajevo, ljubavi moja, dosta je, ali napisao je još desetine hitova. Karikaturista sa jednostavnim potpisom Haf, bez imena i prezimena, kao i legalac. Bio je također vrhunski, zvijezdani, slikar, ilustrator, dizajner, kompozitor. Vjerujte, jedna nevjerovatna priča, život i osoba. Crtao je portrete poznatih starelija i mostaraca. Njegov portret je teško naslikati. Kada bih ja crtao, bio bi to Haf portret od 100 kombinacija čistih, najčistijih, bijelih boja i obasjan nekom svjetlošću. Bosna i Hercegovina ostala je bez još jednog svestranog umjetnika. U 83. godini života napustio nas je Alija Hafizović-Haf, karikaturista i autor brojnih samostalnih izložbi koje su uključivale slike, crteže i druge umjetničke instalacije konceptualne umjetnosti. Ipak, najviše će ostati upamćen kao autor teksta pjesme Sarajevo, ljubavi moja, nezvanične himne glavnog grada Bosne i Hercegovine, koju je otpjevao Kemal Monte. Osim te pjesme napisao je još nekoliko poznatih pjesama poput Dolly Bell, Vrijeme kiša, napiši jednu ljubavnu. Jedan je od osnivača i prvi pjevač grupe Indeksi, prije nego što je u sastav došao Davorin Popović. Haf je izlagao na više od 60 grupnih izložbi u Bosni i Hercegovini, Sloveniji, Hrvatskoj, Srbiji, Italiji, Njemačkoj, Francuskoj, Luksemburgu i Turskoj. Napisao je i biografiju Multigrafija. U svom bogatom umjetničkom životu bavio se i novinarstvom, bio je i reditelj nekoliko pozorišnih dijela, radijskih i televizijskih drama. Nagrađivan je za grafički dizajn, novinske priče, radiodrame i za teatarski eksperiment. Alija Hafizović zasigurno je ostavio vječni trag na umjetnost i kulturu u našoj zemlji.